Hi, I'm Dario, and this will be a slightly different video than my previous ones. I won't be reviewing anything nor talking about equipment or technique. Last week I participated in my first veteran tournament, which was international and lasted 4 days. In this video I will try to briefly describe the entire experience related to that tournament. I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Prošli tjedan sam bio 5 dana u Vrsaru na Stone Racket Istria 2025, mom prvom veteranskom turniru ikad. Jedno vrhunsko iskustvo koje ću vam pokušati dočarati u ovom i sljedećem videu. Ovaj video će obuhvatiti prva 2 dana turnira, dok će video koji ću objaviti kroz par dana obuhvatiti završnicu turnira i druga 2 dana. Nemam namjeru dosađivati vam sa snimkama svojih mečeva, jer realno na YouTube možete naći puno kvalitetnije igrače od mene i njihove mečeve, pa ću iz svakog meča biti samo nekoliko isječaka uz moje komentare o taktici u tom meču. Cilj mi je zapravo dočarati cijeli doživljaj turnira s putom, dolaskom, treningom, egzibicijskim mečevima svjetskih legendi, prikazati prekrasan Vrsar i tako dalje. Na ovom turniru mi se pridružila je žena Petra koja je uživala u laganom odmoru. Pa krenimo. Evo, krećemo za Vrsar, srijeda, pola 10, imamo nekih 350 km, očekujemo da smo oko 1 u Vrsaru. Vidimo se.
Moj prvi meč je bio protiv Bilas Gorana iz Beograda, koji je bio nositelj naše skupine D. Ujutro uvijek igram dosta slabije, pa sam htio izbjeći da onda još i igram prvi meč protiv njega, ali tako je ispalo. Koliko sam slabo koncentriran se vidi već u drugom poenu meča, gdje sudac na moj jasno dobiven poen okreće poen za Gorana i umjesto 2:0 za mene sad je 1:1. Ja to nisam primijetio do rezultata 2:4 i u tom trenutku pitam Gorana da je možda trebalo biti 3:3. On kaže da nije siguran, da zna da je on osvojio zadnja 2 poena. Pitam suca, sudac odrješito kaže 2:4. Ne mogu si pomoći jer ni ja nisam siguran, niti dovoljno koncentriran, pa nastavljam. Čak sam uspio u prvom setu doći do 10:8 prednosti i 2 set lopte, ali onda Goran odigrava sljedeća 4 poena dosta dobro, a ja mu dopuštam da se igra razvije u ono što njemu odgovara i gubim prvi set. Za drugi set sam malo promijenio taktiku i počeo igrati sporije loptice s više rotacije koje su mu stvarale probleme. Morao sam izbjeći brze topspin loptice jer Goran bi to sve dobro pohvatao na stolu i udario mi kontru gdje često onda to ne bih stigao. Tako da kad sam se odlučio na agresivni udarac, to bi trebao biti winner. Ali svi ostali udarci su mi bili s puno više rotacije ili spore visoke top spin loptice koje bi završile izvan stola ili duga gurnuta loptica s puno backspina koja bi onda završila u mrežici. Cijelo vrijeme sam miksao serve što se tiče rotacije, pozicije, tipa serve i to je Goranu stvaralo jako puno problema jer se tokom cijelog meča nije uspio prilagoditi. Tako da sam na servisu dobio puno izravnih poena. Imao sam i ja u početku problema s jednom njegovom servom, dugom backspin servom na moj forehand. Mislim da sam 4 poena izgubio zbog te serve, ali sam se kasnije prilagodio i uspio to čak iskoristiti u svoj korist. Drugi meč u grupi sam igrao protiv Božović Mirka i već nakon prva 2 poena u meču je bilo sve jasno. Razlika u kvaliteti je ipak bila dosta velika, pa sam prilagodio igru razini protivnika. Tako da taj meč dobivam s 3:0, a treći meč protiv Fiorido Sandra nisam nažalost ni igrao, jer Sandro je odigrao samo jedan meč u našoj grupi i to protiv Gorana, te je nakon toga meča predao ostala 2 meča zbog bolova u leđima. Tako da sam na kraju dana bio prvi u grupi D s 2 pobjede 3:0 i jednom 3:1. We would like them to play a set and then you will get some biography of ball players. Evo, možemo krenuti, ja ću ostaviti prostora
Neću navijati za niti jednu, zato što navijam za obe. I won't cheer for one of them, I will cheer for both, and they can start and play. Zadnji put smo igrali jedno 28 godina, jedno protiv druge. 28 godina je prošlo zadnjih susreta, 20 years passed away, one against the other, so versing one each other in one competition. Koje to natjecanje bilo, prosite? Državno. So, it was a national championship 28 years ago, and they played a match. Drugi dan natjecanja smo imali priliku prisustvovati egzibicijskom meču između Branke Batinić i Mirele Šikoronja Ivančin. Branka Batinić je hrvatska stolna tenisačica rođena u Vinkovcima 1958. godine. Proglašena je za najuspješniju stolnu tenisačicu Balkana u posljednjih 50 godina. U svojoj karijeri je ostvarila brojna dostignuća, a neka od njih su 22 puta prvakinja Jugoslavije, 16 puta prvakinja Balkana, 42 puta prvakinja Hrvatske, najbolja sportašica Jugoslavije 1975. najbolja sportašica Hrvatske 1975. i 85. Kao veteranka je 2 puta osvajala svjetsko veteransko prvenstvo, a 8 puta je osvojila europsko veteransko prvenstvo. Naravno, Branka je i dalje aktivna, te je na posljednjem svjetskom prvenstvu u Rimu 2024. osvojila srebro u pojedinačnoj konkurenciji, a broncu u mješovitim parovima. S druge strane joj je Mirela Šikoronja Ivančin, bivša reprezentativka Jugoslavije, kasnije Hrvatske, te višestruka prvakinja Jugoslavije i Hrvatske. Danas uspješna trenerica parastolne tenisačice Anđele Mužinić-Vincetić, s kojom ima niz odličnih uspjeha, a posljednje je zlato u pojedinačnoj konkurenciji s paraolimpijskih igra u Parizu 2024. Konačno pravi reket za Branku, finally, great racket. Match point. U paru sam igrao s kolegom Đuran Josipom i bili smo smješteni u skupinu C kategorije 40 do 49. Prvi meč smo igrali protiv Fiorido Sandra i Ivanuše Zdenisa. Dobro smo krenuli u meč i nastavili tako do kraja.
Drugi meč je bio protiv nositelja skupine, a to su bili Bilas Goran i Kocić Goran. Protiv Bilasa sam već igrao u pojedinačnom dijelu turnira, tako da sam već znao što nas očekuje, ali krenuli smo katastrofalno u meč. Tek nakon 0-7 smo osvojili prvi poen i nismo se bili u stanju vratiti u set. Kako je Kocić relativno lako napadao Josipove serve tokom prvog seta, u drugom setu kad sam ja trebao servirati Kociću, rekao sam Josipu da neću riskirati i da ću servirati sve s backhandom kako bi serva bila što kraća sa što manjim odsukom. To je malo pomoglo, ali ni blizu nije bilo dovoljno jer su i kad se razvila igra oni bili dosta bolji. Bilas je bio dobar, ali Kocić je klasa iznad svih nas. Količina rotacije, čitanje igre i pozicija stavljanja loptice na stolu je zbilja nevjerovatna. Kod njega ništa nije forsirano, sve je odrađeno s tolikom lakoćom da je lijepo zagledati. Kocić je cijeli život u stolnom tenisu, bivši profesionalac s puno vrhunskih uspjeha kao igrač i sada kao trener. Trenutno ima vlastitu akademiju na 3 lokacije u Beogradu i okolici. Iako kaže da sad više igra veliki tenis i padel, stolni tenis ima u malom prstu što se jasno vidi za stolom. Treći meč u skupini smo igrali protiv Faris Damira i Kraljić Dejana, te u tom meču nije bilo previše uzbuđenja. Poeni su dosta brzo završili jer nije bilo puno izmjena, a većina takvih poena je išla u našu korist. One of the 3 best table tennis players of all time, Mr. Vladimir Samsonov. Ja neću puno duljiti iz razloga što gospodin Samsonov govori hrvatskim jezikom, pa će on malo pozdraviti svih vas. Prije se gospodin Samsonov, mikrofon je vaš, dobar dan i dobrodošli u Sad. Nisam ja. Svima puno sreće svima u turniru. Ja sam bio slobodan pa sam vas pitao da li još trenirate, da li još imate vremena na stolni tenis ili je natjecanje bilo dovoljno? Da, dosta sam igrao i dosta sam putovao sada od Mara. Tako i treba. Recite mi, jeste prvi puta u Hrvatskoj, prvi puta u Mostaru? Dobro, u Hrvatskoj sam dosta puta. Ne znam koliko. Jako puno puta. Uvrstio sam prvi put. Jako lepo mjesto. Mislim sam bio rođen. Sviđa vam se više more ili vam se sviđa više unutarnji dio Hrvatske? Znam da ste sa gospodinom Primorcem povezani, bili i sportski, nadam se da je ostalo to dalje prijateljstvo i kontakti postoje. Da, prijateljstvo je ostalo sigurno. Puno godina igrali smo i igrali smo klubu zajedno, osvajali i dalje na svjetskim prvenstvima, igrali smo zemlju. Igrali smo svi protiv jednog drugog, ali smo bili dobar tim. Rekorder sa 15 osnovnih liga prvaka, dakle niti jedan sportaš u niti jednom sportu nije osvojio toliko naslova kao gospodin Samsonov. 3 puta je bio europski prvak, 98. 2003. 2005. 5 puta je osvajao Croatia Open u
Hrvatskoj. Drugi bio je u svijetu u Siklu na svjetskom prvenstvu u Manchesteru 1997. O parovima, evo kao što smo rekli, sa Zoranom Primorcem. Drugo mjesto Jiang Jin 95. i treće mjesto bronza u panu Eindhoven. Ako to nije zavrijedilo jedan aplauz, ja ne znam kako. Hvala lijepa. Kao što ste mogli vidjeti, sve prisutne na turniru je došao pozdraviti legenda stolnog tenisa Vladimir Samsonov, koji nevjerojatno dobro priča hrvatski. U svom govoru je rekao da se malo odmara i da više ne igra stolni tenis. Također rekao je da mu se jako sviđa Hrvatska i da je već puno puta bio u Hrvatskoj, te se dotaknuo svojeg prijateljstva sa Zoranom Primorcem. Sa Vladimirom Samsonovom ćemo i završiti ovaj video u kojem su bila prikazana prva 2 dana turnira, a za par dana, vjerovatno jedan dan sljedeći tjedan, ću objaviti nastavak, odnosno druga 2 dana turnira u kojem vas očekuje završnica pojedinačnog dijela turnira i parova. Ali i još neke druge nevjerojatne stvari, kao što je repriza četvrtfinala olimpijskih igra u Pekingu između Zorana Primorca i Jorgena Petersona, ali ovaj puta u revijalnom tonu. Kako ne bi propustili taj sljedeći video, pretplatite se na kanal, ali također lajkajte i šerajte ovaj video. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.